Dobrodošli u autoservis, ovo je posebnih 30 minuta sa autošova. Ja sam novi voditelj. Frontman grupe Vatra se naravno šali, jer u nastavku vas provjerena ekipa autoservisa vodi u obilazak Zagreba autošova, blještave sajamske priredbe na koju smo čekali punih 8 godina, tijekom kojih se puno toga promijenilo. U svijetu automobila, ali i biznisa, naročito domaćeg. I odmah na početku ćemo vam reći, da, ovogodišnji sajam jest onaj pravi, kao što ga je danima ranije najavljivao slogan. Čini se da su kompletna autostruka, ali mnogobrojni ljubitelji auto i moto novosti jedva dočekali otvorenje 5. travnja. Po tradiciji privilegiju razgledavanja sajma prvo su imali novinari, a potom od 16 sati i javnost. I već u prvim minutama bilo je jasno da dobra posjeta neće izostati. Organizatori su se pobrinuli da cijena ulaznice ne bude skupa, tek 35 kuna, a ista je ujedno i kupon za nagradnu igru s iznimno bogatim nagradnim fondom, te Volkswagen Upom kao glavnom nagradom. Po uzoru na neke velike europske autosalone, Mercedes je odlučio već večer ranije ugostiti nas novinare i VIP kupce na posebnoj predpremijeri održanoj na njihovom izložbenom prostoru. Glavna zvijezda sajma i okosnica njihove prodaje ove godine nova je E-klasa, koja se lansira upravo uz auto show. A kako bi dočarali svu prednost noviteta, priredili su i atraktivnu virtualnu prezentaciju. Koliki odmak zapravo predstavlja nova E-klasa u odnosu na prethodnu generaciju i kakav vam je plan za Hrvatsku što se tiče lansiranja i što se tiče cijena? Jako veliki odmak. E-klasa je trenutno tehnološki najnapredniji auto na tržištu ili predstavljen auto na tržištu. Ne znamo što će donijeti budućnost. Plan je dovoljno ambiciozan, ja bih rekao, za hrvatsko tržište i situaciju u kojoj se nalazimo. E-klasa je od sutra u salonima, pa od tud se i mjeri. Kolika je neka početna cijena? Znam da je to teško u ovoj klasi računati, ali i okvirne vrijednosti. Teško je računati, ali mislim da smo zapravo pogodili sa jako dobrim paketom opreme i sa dizelskim motorom koji vjerujem će biti hrvatskim kupcima najzanimljiviji, negdje oko 54.500 eura do registracije, dakle uključujući PPMV i PDV. Još jedna velika atrakcija ovdje, već smo je vidjeli u frankfurtskom salonu, S-klasa u kabrio izvedbi, ali isto tako izgodan mali smart kabrio. Da, nekako prije ljeta ima smisla predstavljati kabrio vozila, pa smo tako ovdje doveli hrvatsku premijeru smarta kabrija, koji je najjeftiniji i jedini u segmentu zapravo kabrio i naravno najluksuzniji S kabrio, prvi puta nakon 1968. godine. Takozvani francuski paviljon broj 5 već drugog je jutra od ranih sati vrvio novinarima, jer uslijedio je čitav niz pres konferencija, a čas da otvori salon pripala je Renault. Ne bez razloga, jer doista su imali što za pokazati. Ravno iz Ženeve stigao je novi Scenic, te talisman u limuzinskoj i Grand Tour karavanskoj izvedbi. Imamo velike planove, Scenic lansiramo na jesen, tako da ovo su praktički automobili koji su došli iz Ženeve direktno i u Zagreb, tako da imamo svjetsku vice premijeru sa novim Scenicom, a Talisman i Talisman Grand Tour kreću već u svibnju u prodaju. Naša ambicija je definitivno osvojiti ozbiljan dio kolača na poslovnom tržištu s tim autom. Posebnu pažnju ste danas ovdje na presici posvetili i Motriju, još jednom novome brendu, o čemu se točno radi? Tako je, u principu kao tvrtka moramo biti reaktivni, bez obzira što smo velika kompanija, vidimo trendove koji se dešavaju na tržištu, tako da vidimo i da zapravo vlasnici starijih automobila svih marki traže dobru kvalitetu u postprodaji. Mi smo se odlučili lancirati naš vlastiti brend, koji je zapravo naš svjetski brend, i u Hrvatskoj kroz mrežu Motrio partnera koji će pružati usluge svim automobilima starijim od 5-6 godina. Ovdje je jučer kao svojevrsna uvertira u Zagreb Auto Show u organizaciji i na poticaj Hrvatske gospodarske komore održani stručni forum o onim neugodnim pitanjima koja muče hrvatsko automobilsko tržište i sve tvrtke koje rade evo, u toj branši u Hrvatskoj. Jeste li možda nazočili tamo, znate li, odnosno što bi vi predložili, što bi moglo potaknuti veću dinamiku na hrvatskom autotržištu? Pa veća dinamika na hrvatskom tržištu ja mislim da će se desiti u ovoj godini već samim rastom BDP-a.
mi zapravo već kroz zadnja 4 mjeseca osjetimo čak i na privatnom tržištu pozitivne trendove. Ako uzmemo zadnja 4 mjeseca, 20% je veća prodaja nego u istom periodu prošle godine. Ono što bi trebalo za daljnji rast definitivno će biti nekakve olakšice kao što su nekada bile na segmentima pick-upa i definitivno da se olakša tvrtkama kupovina novih automobila kroz odbitke različite i olakšice. Nissanova tržišna uspješnica Qashqai i dalje dobro kotira kod kupaca, ali što se tiče premijera pokazana je nova Navara, koja se sada diči većim komforom, novim ovjesom i novim 2,3-litrenim motorom, te posebno atraktivni GTR Nismo, čiji 3,8 V6 motor s dvostrukom turbinom isporučuje brutalnu snagu od čak 600 konja te 370Z, u kojem posjetitelji mogu iskusiti virtualnu vožnju nekom od legendarnih trkačih staza. PSA grupacija Peugeot Citroen i DS nije imala veći premijera, pokazan je tek osvježeni DS3, no njihovo izlaganje prate povoljne komercijalne ponude za kupnju svih modela iz osobnog te gospodarskog programa. Najveća novost u poslovanju tih marki je organizacijskog tipa, aktualna od prije mjesec dana. Dakle, PSA grupacija koja je i dalje naravno prisutna u Hrvatskoj, ali pod novim vodstvom, znači kojeg su preuzeli u principu uvoznici iz Švicarske. Međutim, to ne znači ništa za naše kupce, naši saloni, servisi i dalje postoje i dalje će raditi za zadovoljstvo naših kupaca. Ovdje na Zagreb Auto Show po prvi puta predstavljate marku DS, dakle uz Peugeot i uz Citroen, vrlo atraktivan prostor. Djevojke posebno odjevene, opet naglašavate tu finu povezanost sa svijetom mode. Tako je, znači DS se prvi put predstavlja u Hrvatskoj kao samostalna marka od prije 2 godine kada se odvojila od marke Citroen u svijetu. I danas je nama iznimna čast što možemo i napraviti poseban štand za tu marku DS. Htjeli smo povezati marku koja odiše tim dizajnom posebnim sa jednim od najboljih hrvatskih dizajnera, a to je Juraj Zigman, koji je imao priliku obući sve naše djevojke na štandu i tako pokazati svoje kreacije koje sigurno upotpunjuju i kreacije marke DS. Citroen i Peugeot su također u samom vrhu prodaje lakih gospodarskih vozila, koja se izlažu na Zagreb Auto Show. A bitna razlika u odnosu na nekadašnja izdanja Auto Showa je sve veći broj izloženih električnih vozila. Te smo na otvorenom prostoru ispred paviljona 5 pronašli jedno takvo poduzetnicima potencijalno zanimljivo vozilo. Na Zagreb Auto Show Peugeot izložio Peugeot Partner Electric, radi se o 100% električnom vozilu koje je ujedno i porezno priznato. Za pogon vozila koristi se baterija čiji je kapacitet 22,5 kWh, autonomije do 160 km, sa jednim punjenjem znači može preći do 160 km, odnosno punjenje na AC strani traje do 8 sati, a ako se puni sa brzim punjačem, odnosno DC punjačem, traje do 30 minuta na 80% kapaciteta. Bitno za reći za ovo vozilo je da je ono porezno priznato, drugim riječima da tvrtke mogu koristiti odbitak pretporeza ili PDV-a na njemu. Cijena ovog vozila je 257.000 kuna sa PDV-om i htjeli smo još naglasiti da je ovo vozilo kompatibilno sa punionicom Hrvatskog Telekoma, pa je tom prigodom i punionica u prilogu izložena uz navedeno vozilo. Znači, za tvrtke koje imaju flote, koje se bave dostavama, recimo gradskima, ova autonomija je sasvim prikladna ovih 160 km. Tako, ovo je idealno gospodarsko, ajmo reći gradsko vozilo koje je pogodno za prijevoz robe i ljudi u gradu, van grada, naravno, ovisno od rasprostranjenosti punionica, ovisi njegova eksploatacija. Koliko brzo ste u stanju isporučiti ako se pojavi kupac za neku veću flotu, recimo ovakvih vozila? A između 3 i 6 mjeseci. A kad smo već kod struje, zvijezda zagrebačkog salona definitivno je koncept test tvrtke Rimac automobili, koji je za dio posjetitelja već sam po sebi bio dovoljan mamac za dolazak na Velesajam. Priliku da stisnemo ruku Mati Rimcu nismo imali, jer kako saznajemo, nakon zapaženog izlaganja na Ženevi, u Svetoj Nedelji se radi punom parom, te je tako i Mate gotovo stalno na putu. Koncept S osim izgledom fascinira i brojkama. Potpuno električni hipersportski automobil raspolaže s 4 električna motora, po jedan za svaki kotač, ukupne snage 1384 konjske snage i 1800 Nm. To mu omogućuje da do stotke ubrza za svega 2,5 sekunde i nastavi ubrzavati do krajnje brzine od 365 km na sat. Sportski modeli bili su najjači magneti kod BMW-a u paviljonu 8, gdje je doslovce vladala užarena atmosfera. Visoka temperatura u paviljonu ipak nije spriječila poklonike bavarskog diva u razgledavanju brojnih izloženih atrakcija. Ovdje imamo 5 premijera,
A istaknula bih M2 i Mini Cabrio koji dolaze direktno iz Ženeve. Posebno interesantno možda za ljubitelje motor kotača, sezona počinje. Imamo dva maxi skutera na premijeri, C650 GT i C650 Sport, ali isto tako i novi motor kotač koji još nije bio prikazan, koji zajedno u Hrvatskoj ima svoju, ajmo reći, prepremijeru, a to je G310R. Osobito je, čini se, nekako pažnju u javnosti privukao ovaj M kutak, evo spomenuli ste M2, a koliko čujem, interes kupaca, bez obzira što se radi o vrlo skupim vozilima, postoji. M je uvijek jedna posebna ljubav, jedna posebna strast, to je najstrastveniji dio BMW-a. Drago mi je da su neki BMW-i koji ondje stoje već prodani. Požurite se ako želite jedan primjerak za sebe. Nije samo BMW, imamo zapravo cijelu BMW gamu. Jako smo se potrudili oko ovog autošova da nakon 8 godina pokažemo da je i BMW narastao i da zapravo ljubitelji naše marke i Minija i motor kotača mogu sada vidjeti sve na jednom mjestu, u jednom reprezentativnom ugođaju. Na Zagreb Auto Show smo doznali da je za ovu godinu osigurano ponovno 25 milijuna kuna za poticaje za kupnju električnih i hibridnih vozila, što najviše veseli Toyotu, koja je prijašnjih godina osjetila povećanje prodaje hibridnih modela, pa tako već sada spremno čekaju nove. Uz novog Priusa izložili su i kompletnu gamu svojih hibrida sve do nove Ravice 4, a posebno za Auto Show dovezli su i Toyotu Mirai, automobil kojeg pokreću gorive ćelije vodika. Iskustvo vožnje u tom automobilu doživjeli smo u Frankfurtu, a ovdje u Hrvatskoj radi izostanka punionica toga tipa, Mirai do daljnjeg nije moguće kupiti i voziti. Šteta, jer mu iz ispuha ide čista voda umjesto štetnih plinova. Emisija štetnih plinova u sasvim je drugom planu za ljubitelje kultnog američkog Mustanga, koji se konačno može kupiti u Hrvatskoj putem ovlaštenog Ford zastupnika Grand Auta, a ujedno je najveća atrakcija njihovog štanda. Mustangu novog doba pridružili su i neke očuvane primjerke iz prošlosti, te tako lijepo zaokružili priču. Uspjeli smo dočekati novi Mustang nakon dugo vremena iščekivanja. Ovo je prvi primjerak koji je stigao juče. Novi Mustang je dostupan u Hrvatskoj, cjenici su objavljeni. Eco Boost motori 2,3 litre sa početnom cijenom od 383.900 kuna je dostupan od danas. Ovaj primjerak se praktično može kupiti i na samom sajmu i tako može biti ponosni prvi vlasnik Mustanga već sada u Hrvatskoj. Što se tiče još zanimljivosti, evo čuli smo zvuk 5.0 motora, u ovom primjerku ovdje je 2.3 od 317 konjskih snaga. Naravno da je tu i jača verzija za one kojima je ovo slabo, 5.0, 421 konjska snaga i također opcija kabrioleta koji je legenda koja se vratio praktično. Jel? Uz Ford se predstavlja i Infiniti, koji je netom na tržište uveo novi Q30 kao još jednog konkurenta među sve brojnim kompaktnim SUV modelima premium sjaja. Hyundai se također iznimno potrudio oko svog izložbenog prostora. Hrvatske premijere su i20 u posebnoj aktiv izvedbi, nova Elantra, po prvi puta hibridni Ioniq, a za podsjećanje na njihove nastupe na VRC-u tu je i atraktivni trkači automobil. Marka tradicionalno dobrog rejtinga među privatnim kupcima na sajmu predstavlja i posebno isplativu ponudu za poslovne kupce. Hyundai je u vrhu prodaje privatnim osobama u Hrvatskoj i upravo iz tog razloga mi smo razvili jedan poseban proizvod, Hyundai Poslovni najam plus, kako bi pokušali približiti naše proizvode i poslovnim korisnicima. Mi vjerujemo ako su privatni korisnici nas odabrali kao marku broj 1 u Hrvatskoj, vjerujemo da i postoji određeni dio poslovnih korisnika koji bi sigurno mogli pronaći kod nas optimalno rješenje za svoje poslovne potrebe. Što je u tom smislu glavna komparativna prednost vašeg programa Plus? Ono što mi imamo, što nas razlikuje od konkurencije, da imamo tvorničko jamstvo 5 godina bez ograničenja kilometraže. To samim time znači da korisnici mogu bez obzira na kilometražu koju prelaze svake godine biti bez brige, vozilo je stalno u garanciji i to samim time smanjuje troškove održavanja ili bilo kakve neočekivane troškove koji bi mogli imati, a koji bi bili posljedice izlaska iz garancije. Tog u ovom slučaju nema, znači svaki korisnik unaprijed zna točno koje troškove će imati na vozilu i ostaje mu samo da vozi i toči gorivo i to je to. Mazda je u pomalo mračnom korneru paviljona 8 uz modele iz svoje kompletne game koje predvodi najnovija MX5-ica izložila još atraktivnu studiju budućeg SUV-a Coeru, jedan od tek dva izložena koncepta na Zagreb Auto Show.
Koliko je zapravo komplicirana procedura dovesti na ovakav jedan ipak lokalni sajam kojega smo evo imali prilike vidjeti u jednom Frankfurtu recimo? Pa ja bih rekla da je Maslina organizacija relativno jednostavna, kod nas nema puno koraka, usmjereni smo prema cilju. Hrvatsko tržište je možda ne tako veliko po brojkama, ali po tržišnom udjelu među vodećim maslinim tržištima u Europi i ja vjerujem da je i djelomično dolazak u Erua nagrada našim vjernim kupcima i potencijalnim kupcima da zapravo jedan automobil, kao što si rekla, koji je zapravo predviđen za velike sajmove, na kraju završio u Zagrebu. Poseban spektakl priredio je Porsche Croatia. Svi segmenti poslovanja ove tvrtke posebno su zastupljeni kroz izložbene prostore, a kroz pres prezentaciju program je vodio Tarik Filipović. Bentley i Porsche modeli djeluju gotovo nestvarno u aktualnom gospodarskom trenutku u Hrvatskoj, no svakako su velika atrakcija sajma. No uz njih i Audi je posebno zabljesnuo. Dovezli su skupocjeni koncept e-tron koji bi se 2019. godine mogao naći u serijskoj proizvodnji. A ljubitelje SUV vozila posebno je obradovao novi najmanji SUV u ponudi marke koji nosi ime Q2. U prodaji će se naći u studenom, pa cijena za sada nije poznata. Zato znamo koliko će početno stajati prvi SUV Seata Nova Ateca, već od 150.000 kuna, što je vrlo konkurentno za lijepo dizajniran i tehnološki napredan automobil, čija prodaja počinje u rujnu. Volkswagen uvijek voli podsjetiti na svoju bogatu prošlost, pa smo tako i na Zagreb Auto Show, rame uz rame s premijerom, novim Tiguanom pokazanim u atraktivnoj airline izvedbi, vidjeli i divne očuvane primjerke Volkswagen staraca. No kao podsjetnik na moderno doba, tu su i električni Volkswagen i te šampionski WRC Polo. I kod Škode je sve u sportskom tonu. Jedan od rijetkih pravi trkačih automobila na sajmu je Fabia R5, a pokazana je i Octavia RS230 te Superbica, posebno uređena Sportline razinom opreme koja će se nuditi od srpnja. Naravno, tu su i očuvani trkači primjerci iz domaćih garaža, jer Škoda je dosta zastupljena na našim utrkama. A kad smo već kod utrka, možda se pitate gdje je naš Juraj Šebalj. On je, za razliku od svih ostalih koji su uglancali automobile, odlučio svom Mitsubishiju podariti radni relijaški izgled, te ga je parkirao na štandu svog vjernog sponzora Valvolina, koji izlaganjem na sajmu u paviljonu 6 uz tvrtke iz pratećih automobilskih programa proslavlja dva značajna jubileja. Pa točno, ove godine imamo dvostruko slavlje. Prvo, Valint Hrvatska kao distributer Valvolina slavi 25-godišnjicu postojanja i djelovanja na hrvatskom tržištu, a mi kao Valvolin slavimo 150-godišnjicu postojanja i kao takvi smo najstariji brend motornih ulja na svijetu. Poznato je da je prvo motorno ulje u Fordu T bilo Valvolin. Od onda smo prisutni samo u autoindustriji, nikad se nismo bavili drugim dijelom industrijskih lubrikata, nego samo automotiv i tu smo evo već 150 godina, nadam se bit će još toga dosta. Enigma zvana Vitara. To je pitanje koje muči Suzukijevu konkurenciju, koja se ne može načuditi sjajnoj prodaji tog modela kod nas. No čini se da Suzuki jako dobro zna što radi. Suzuki bilježi ogroman rast, prvenstveno zbog naše Vitare. Vitara je najbrže rastući segment u Europi, a to se pokazalo i u Hrvatskoj i samim time je izbili smo na 6. mjesto po ljestvici najprodavanijih brendova. Ovaj mjesec je Vitara četvrta po najtraženiji model, ali naša je još veća, naš veća satisfakcija, naš veći rezultat je time što su to sve privatni kupci, nisu flote. Dakle, stvarno ste ekstreman slučaj. Na vašem štandu, koji je usput budi rečeno jako lijepo izgleda, probali smo gotovo sve modele osim jednoga, a taj jedan je zapravo i novost. A da, novi Baleno. Baleno će doći krajem 5. mjeseca u prodaju. A sada jednostavno je premijera, prilika nam je da ga predstavimo i to je naš naravno prvi hibrid koji imamo. To je blagi hibrid, takozvani blagi hibrid koji ima isto električni pogon za ubrzanja i za pretjecanje, a pritom ima jako nisku potrošnju. I nije teži, teži je svega 6 kg od drugih, što recimo drugi hibridi nisu i znači dalje je Suzuki dobar za vozice. Suzuki, evo ovdje u jednom dijelu svog izložbenog prostora ima i motocikle. Nekako ima malo motocikala ove godine na ovom auto show. Ovdje imamo jedan prelijepi primjerak Intrudera iza. Kakav je interes za motocikle? Da li polako raste? Znamo svi da je bio veliki pad tržišta.
Raste, naravno, oporavak je vidljiv i oporavak će nastaviti u tom trendu, a samim sa oporavkom cjelokupne situacije se naravno javlja i želja za motorima. Želja naravno nikad nije minula, ali jednostavno mogućnosti su bili drugačije, ljudi su se bili prestrašili, nisu trošili, nisu odvajali za takve gušte, a sada su polako krenuli jer evo, imaju jedan život, nemamo više života, trebamo ga iskoristiti na najbolji način, pa ako ga vole, ako vole motore, mislim da je pravo vrijeme da se nabave neki od Suzukijevih motora. Izlažemo novog GSX-era koncept, znači model za 2017. Imamo novog SV-a, putni motocikl i naravno imamo krstarice Hayabusu i VZR Intrudera za one velike dečke i Burgmana i Stroma koji je idealan avanturističko-putni motor. Evo. Moto izlagači ne kriju da su prošli kroz tešku krizu, ali sudeći po posjeti izloženom na galeriji paviljona 5, oporavak se nazire. Uz motocikla izloženi program trendi električnih bicikala, te naravno moto oprema. Kakvi su trendovi trenutačno? Što zapravo ima novo, a jako se traži? Pa ljudi se u zadnje vrijeme vraćaju prema retro stilovima. Znači vraćaju se recimo na one kao old school, jakne old school modele. U muškoj modi evo recimo Dainese bacio recimo stvarno nove interesantne modele koji su recimo stvarno interesantni iz jednostavnog razloga jer se vraćaju kao na stare škole, stare motore, stari sistemi robe i oblačenja. S druge strane tako prati žensku modu i se ženski modeli takvi isti izlaze van, recimo kao već roba koja je nošena koja se vraća stvarno u tim sistemima nazad. Sljedeći korak je ponovo se počeo vraćati sportski motociklizam i dosta ljudi počne kupovati opet sportsku opremu, znači u stilu sportskih jakni, sportskih kombinezona, ima stvarno lijepih stvari koje može čovjek pogledati i stvarno ta moda danas više nije kao što je bila prije nezgrapna, nego to stvarno izgleda kao odijelo koje je korijeno pomijenio. Dugo godina djelujete u ovoj moto branši, rekla bih, tako prodajete i motocikle i opremu. Teške godine su i za moto tržišta, možda čak i teže nego za auto tržište. Pa ja mislim da jesu, mislim da nas je ostalo par u toj branši koji se držimo toga posla, ali je stvarno od 2007. do 2015. bi mogu reći, 2014. 2015. je bilo baš ono teško. Malo nas je ostalo, ali je bilo teško. Ali danas bit će bolje, definitivno. Jeste zadovoljni sa izlaganjem na ovogodišnjem auto show? Jesmo, dobili smo priliku da izađemo van i definitivno paviljoni su po cijenama sad prihvatljivi i moglo se ući u to. Razmišljali smo dosta hoćemo, nećemo, ali u konačnici nas je isplatilo. Drago mi je da se opet Zagrebački auto show definitivno je vratio nazad. Rene, svi te poznaju kao ljubitelja motocikala, pa nisam iznenađena što sam te ovdje srela, jesi našao što za sebe? Tek sam došao ovoga, pa ne tražim, zapravo sam više u obilasku i prvi put mi je, s klincem sam na autošovu i jako mi je drago da se autošov vratio, pa ja bih slobodno rekao onak na velika vrata u Zagreb. Sad ću malo prosurfat pa možda neke i nađem. Osim motora i auti te zanimaju? Nećete me navući na to, ne. Ne, to sam prerasao malo onak, vidim da mlađi idu zbog toga, ako si misla na hostese. Onda žec, Kijev i ovoga kvadovi. Uz poznata lica i mi novinari smo doista uživali na Zagreb Auto Show, ali za dojmove smo upitali i posjetitelje sajma. Recite, zašto ste došli na Zagreb Auto Show? Hvala Bogu, sretan sam kad su ga ponovo otvorili. I do sad sam na svima bio i žao mi je kad godinama nije ništa od toga bilo. Ne? Jer jedinstvena prilika da čovjek sjedne u sve aute na istom mjestu i da u istom času ih osjeti. Što odlazeći iz, ne znam, jednog salona u drugi, već izgubiš dojam, ne? A najviše što mi se ne sviđa je to što recimo konkretno BMW i Volvo ne dozvoljavaju sjedanje u automobile. Čak da pače manekenke koje tamo rade sa nekim uzvišenim tonom, jer one ne znaju koliko sam ja financijski težak i da li sam ja kupac ili ne. Nego veli, jedino ako ste stvarni kupac i hoćete kupiti, onda imate pravo sjesti u auto. Za razliku od recimo Mercedesa, gdje je S klasa nova, gdje je E klasa nova, koje su se prvi put pojavile na ovom tržištu, u njih sjeda ko hoće i kako hoće. To su ipak izložbeni ovoga modeli, koji, ja mislim, svugdje u svijetu imaju ovoga priliku da se sjedneš u njih. Kad ste zadnji put kupili novi auto? Nažalost, sebi nisam dugo, ali supruzi sam kupio prije 3 godine. Mi muški uvijek smo malo na čekanju, ali sam upravo u fazi traženja i zato sam prvenstveno evo sa djecom došao tu da to malo istražimo. Na kraju dana predah smo potražili na Opelovom štandu koji se diči novom Astrom, europskim i hrvatskim automobilom godine.
Novo za domaće tržište je karavanska Sports Tourer Inačica. Kao iznenađenje izložili su i Moku za Dakar. Predstavio je Daniel Šaškin, jedan od rijetkih Hrvata koji je sudjelovao na utrci svih utrka. Uz to Opelovo izlaganje prate i ambasadori marke. Mila, Aleksandra i Renata te grupa Vatra, koja na koncerte putuje udobno i sigurno u Opel modelima, a nas su na kraju napornog dana razveselili mini koncertom. Vatra na svaki koncert odlazi sa predivnim novim kombijem Opel Movano, koji je oslikan i sve to zajedno su zapravo napravili ljudi iz Opela koji su osmislili akciju, pomogli mladim dizajnerima, platili mladom dizajneru koji je pobjedio na natječaju i naš kombi izgleda stvarno unikatno i on je zapravo i svojevrsna reklama, ne samo Opelu nego i nama, jer kad dođemo sa kombijem u grad, ne treba ni jedan plakat, vidi da je stigla Vatra. Dobro, ali zato vi to obilato vratite, evo sad smo u posljednjim satima prvog dana Zagreb Auto Showa, malo ste nas tu razveselili sa jednim mini koncertom. Inače, ti voziš i Astru, ako se ne varam, šta znaš o Astri, što mi sam možeš reći nakon nekoliko mjeseci za volanom Astra? Ne bih rekao da ja vozim Astru, Astra vozi mene. Nova Astra je toliko tehnološki napredna da bez, ne znam da se smije reći zajebancija u vašoj emisiji. Dakle, bez zajebancije, nova Astra vozi mene, putovao sam nedavno za Ljubljanu, ima mogućnost samoupravljanja vozilo, znači drži se traka, to sam stisnuo, namistio sam tempomat i dobrih 35 minuta pri naravno ograničenju koje je dopušteno je auto vozio mene. Uživao sam stvarno pritom. Osim toga ima i divna svjetla koja nisam vjerovao dok su mi govorili to u Opelu jer sam manje više bio po gradu, a neki dan sam se vozio isto tako na koncertu u Istru i upalio sam ta svjetla koja su sama odrađivala posao dobar dio puta, tako da nemaš paljenja dugo kratkog svjetla, čak i kad dođeš do auta on ga onako izreže, a ti vidiš sa strane, mislim, nevjerovatno. Ja, jedino što nisam još probao u novoj Astri je kuhat, ali brijem da je i kuha. Vidite ga koliko ima konja. Da. Pa, mislim, nova Astra, bar ova moja, ima za razliku od svih standardnih koji imaju 136 konja, ova ima jednog konja više. Na kraju informacija o zvijezdama salona koje je odobrao novinarski Vox Populi, a za Zagreb Auto Show akreditiralo se gotovo 400 novinara. Superstar salona je naravno Concept S, a zvijezdani prah pao je i na Renault Scenic kao Family Star, SUV Star je Audi Q2, Premium Star Mercedes-Benz E-klasa, Sport Star BMW M2, Motostar Suzuki GSX R1000, Bus Star Setra Top Classic, Track Star Iveco Euro Cargo, Best Buy Star je Suzuki Vitara, a nagradu Promo Star za sveukupni nastup dobio je Porsche Croatia. Da li se isplatilo doći na Velesajam kada vidimo lica sve ozarene publike koja hoda po svim paviljonima i izlaganjima, nama naravno najviše godi kad ih vidimo ozarenih lica na našim izložbenim prostorima, odgovor je da. Da li će se novac uložen u to vratiti u ovakvom hrvatskom tržištu u prodaju automobila, odgovor je vrlo vjerojatno ne. Međutim, ja uvijek volim tako reći, mi zaista nismo ovdje samo zato da bi stvarali profit našim vlasnicima, mi smo ovdje zaista da nekada stvarno malo i vratimo. Grad je trebao ovakvu jednu manifestaciju, gradska uprava, Zagrebački holding željeli su obnoviti, kontaktirali su nas sa vrlo razumnim prijedlozima, ustupaka sa njihove strane, zbog kojih nismo mogli, bili u mogućnosti proteklih godina podržati i učestvovati u ovakvom projektu. I kada smo sve zbrojili i oduzeli, odlučili smo se i evo moram reći za sada, doduše drugi je dan, treći dan zapravo sajma tek, za sada je to puni pogodak. Hvala vam lijepo i evo ovime se ujedno opraštamo od vas poštovani gledatelji. Gledali ste 30 minuta Zagreb Auto Showa. Do idućeg susreta, lijep vam pozdrav.